što je plaća u različitim članicama Europske unije. Pa evo, vrlo je jednostavno to. Rast BDP-a u našem mandatu, mandatu mene kao premijera od 16. do 23. je porastao za 20 milijardi eura. Znate koliko je rastao od 2011. do 2015. 2. Znači 10 puta više. A zašto je sada porasla plaća prosječna 50% prije njih? Zato što smo stvorili preduvjete za ukupni rast hrvatskog gospodarstva. I kada gledate sve iskorake koje smo napravili, naravno da je Hrvatska još uvijek, ja mislim da mi to izgleda kao društvo i kao javno zaboravljamo. Mi dalje lovimo korak sa razvijenim članicama Europske unije, sa državama Srednje i Istočne Europe, koje nisu bile žrtva agresije velikosrpskog Miloševićevog režima, koje nisu izgubile cijele 90. kao 10 godina kao fus nota u knjigama Europske integracije, gdje nismo imali nikakvu predpristupnu pomoć, imali smo autonomne trgovinske povlastice, humanitarnu pomoć i ad hoc politički dijalog. U Zagreb nisu došli kao Budimpešt, Varšavu ili Prag tada, niti sve ključne kompanije, ni investitori, ni mediji, sve su se karte, niti recimo autoindustrija koja je podijelila karte tada, te 90. godine, su onaj dio prednosti koje su stekle nama drage prijateljske države Srednje i Istočne Europe, koje mi sada vrlo brzo lovimo. Naš je prosjek razvoja na razini Europske unije prije 6 godina bio 61, sad smo na 73. Mi smo već kod prvog prolaznog vremena izvješća vlade o provedbi nacionalne razvojne strategije uvidjeli da ćemo morati u trećem mandatu ići na reviziju nacionalne razvojne strategije kako bismo zadali sebi još ambicioznije ciljeve s obzirom na razvoj njihovih.